Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112, mi nastavljamo s tutorialom za naš MiG-21, a ona tema koja nam je sada sljedeća na redu je navigacija. Ako ste gledali video o navigaciji na američkom F5E, onda će vam sve biti vrlo poznato. Vidjet ćete da usprkos tome što Rusi koriste drugu terminologiju, zapravo princip djelovanja navigacijskih sustava na ova dva aviona je gotovo identičan. Kategorija navigacije koja je na raspolaganju u MiG-21, barem u ovim nemoderniziranim verzijama, naziva se radionavigacija. Radionavigacija bazira se na radio odašiljačima, odnosno farovima koje se nalaze na zemlji, barem što se tiče MiG-21, i oni odašilju signale u svim smjerovima oko sebe. Onda uređaji na našem avionu mogu prihvatiti, primiti taj signal i temeljem njega utvrditi svoj položaj u odnosu na radiofar. U osnovi to je prvenstveno smjer u kojem se radiofar nalazi, a u nekim slučajevima i udaljenost. Radionavigacija predstavlja sljedeći korak, ima prednosti u odnosu na onu osnovnu navigaciju pomoću papirnatih karti i štoperice. No međutim, mana je što se njezin signal može ometati, a također gotovo ju je nemoguće koristiti u nekakvom ofenzivnom načinu. Mi ne možemo recimo sad postaviti nekakav radiofar na neprijateljski teritorij da bi nas on naveo do cilja koji želimo napasti. Ona je najkorisnija recimo za traženje aerodroma. MiG-21 ima dva sustava. Jedan je takozvani ARK, odnosno autoradio kompas, to je jednostavniji sustav navigacije, on je sličan zapadnom ADF-u, daje nam samo smjer u odnosu na radiofar, ali ne i udaljenost. I drugi sistem koji je malo kompleksniji zove se RSBN, on je sličan zapadnom Takanu. To je još i njegov podsustav koji se naziva PRMG, a on služi za slijetanje po instrumentima i sličanje zapadnom ILS-u. Što se tiče ovog ARK, njegov autoradio kompasa, njegov maksimalni domet je do nekakvih 120 km, kada smo na visini od preko 2100 metara. Može pasti do samo 20 km ako letimo na maloj visini, oko 350 metara ili niže. RSBN djeluje do nekakvih 200 km, najviše ako smo na visini od preko 3500 metara, a može pasti do samo 30 km kad smo na maloj visini ili na tlu. Tu također treba uzeti u obzir i nekakve zemljopisne elemente kao što su brda i planine koje mogu omesti signal. I ovaj sustav za slijetanje PRMG, on djeluje do nekakvih 25 km. Za početak ćemo se pozabaviti sustavom RSBN. On ima svoje tri načina, odnosno tri režima rada koje biramo ovim prekidačem ovdje. Kada se prekidač nalazi u ovom srednjem načinu, to je nekakav osnovni navigacijski režim, standardni. U ovom gornjem položaju odabiremo takozvani mod prolaženja kroz oblake. Ono može poslužiti ako imamo vrlo lošu vidljivost nisku na oblaku, želimo se približiti aerodromu, a pritom prolazimo kroz oblake, odnosno nekakvo područje gdje nemamo nikakvu vidljivost, tada nam navigacijski sustav pokazuje na kojoj visini možemo sigurno letjeti bez opasnosti da udarimo u nekakvo brdo, planinu. I ovaj donji položaj odnosi se na onaj već spomenuti PRMG, sustav slijetanja po instrumentima. Znači za početak stavljamo u ovaj osnovni navigacijski mod. Sljedeća stvar koju podešavamo je ovaj prekidač ovdje, njime biramo između RSBN-a ili ARK, u donjem položaju ARK, u gornjem RSBN. S time što naravno ovi prekidači koji se odnose na navigaciju, koji su tu na ovom panelu, moraju svi biti uključeni. Na MiG-21 ne unosimo izravno frekvencije stanica kao na F5, već imamo unaprijed programirane kanale. Kanale definiramo tu na ovom panelu.
sa ovim regulatorom biramo RS-band kanal, sa ovim PRMG. Pogledamo kakva nam je trenutno situacija. Nalazimo se ovdje, letimo otprilike u smjeru juga i želimo da nas navigacija dovede do aerodroma Beslan, ali pri tome želimo doći točno iz određenog smjera. Tada ćemo napraviti nešto što se zove presretanje radijala. Ako zamislimo da je, znači tu je RS-band stanica i ona emitira signal u svim smjerovima i svaka od tih zraka predstavlja jedan stupanj, znači ima 360 zraka, odnosno radijala, i kako se približavamo ovdje, lagano ćemo zaokretati sve dok ne dođemo točno, ne uhvatimo, odnosno presretnemo točno taj radijal koji ide u ovom smjeru. Od piste pa prema ovamo. To nam može pomoći naš navigacijski sustav, a za početak moramo pronaći na kojem kanalu se nalazi aerodrom Beslan. Jedan od načina je da pogledamo na ovaj popis ovdje. Vidimo da je kanal broj 10. Međutim, to baš nije neka osobita vidljivost, a možda i ne znate ćirilicu, pa onda možete stisnuti desni kontrol i strelicu gore. Otvaramo kneeboard i zatim desni kontrol i strelica desno nekoliko puta dok ne dođemo do ove stranice. Tu imamo popis aerodroma na mapi Kavkaza koji imaju RS-band stanice. Znači, ovo su njihovi odgovarajući kanali s lijeve strane. Tu imamo također i nadmorske visine pista. Imamo smjer u kojem ide pista na kojoj slijećemo, duljine pista i Morzejev kod za svaku stanicu. Nazad ima Beslan koji je na kanalu 10 i ovo nam je isto bitno, pista ide u smjeru 94. To ćemo sada podesiti 10. Ovo je RS-band, a odmah možemo podesiti i ovaj za slijetanje, makar nećemo sletiti, ali nema veze. Ove lampice su se upalile i čujemo zvučni signal, znači da hvatamo stanicu. Zvučni signal možemo malo smanjiti s ovime ako želimo, s ovim kotačićem. I sada se fokusiramo tu na ova dva instrumenta. Na ovom indikatoru pokazivaču horizontalne situacije, koji je u osnovi jedan vrlo složeni kompas, imamo dvije igle. Ovo je igla koja nam je bitna. Ona sada pokazuje točno u kojem se smjeru nalazi RS-band stanica. Ako bismo željeli doletjeti izravno do nje, onda bismo jednostavno skrenuli avion malo u lijevo dok igla ne bi došla ovdje. No međutim, pošto mi to ne želimo, mi želimo presjesti radijal, onda ćemo ovu drugu iglu, ovu šuplju iglu ćemo regulirati pomoću ovog regulatora. Okrenut ćemo ovaj vrh u smjer 94. To je otprilike ovdje. I sada vidimo sljedeće, znači ovo je nekakav smjer 94 u odnosu na trenutni naš smjer leta. Ovo ovdje je igla odstupanja. Kako se budemo sve više približavali radijalu, ona će se smanjivati. I idealno kad dođemo, kad točno presretnemo radijal, obje ove igle pokazivat će gore, a igla odstupanja bit će točno u sredini. Ono što sada još trebamo je koristiti ovaj instrument, ubiti horizont i ovu vertikalnu iglu i pratiti ju tako da ona bude stalno u sredini. Ovaj mod RS-band-a ne određuje na kojoj visini trebamo biti, već samo u kojem smjeru trebamo letiti. Znači, pratimo ovu iglu i njezine instrukcije i ako je budemo držali stalno u sredini, presješćemo željeni radijal.
Držimo vertikalnu iglu u sredini i slijedimo ju dok nam ne kaže drugačije. Evo sada se pomaknula u lijevo, što znači da moramo zaokrenuti i opet postaviti u sredinu. Vidimo dolje na ovom indikatoru horizontalne situacije kako aerodrom nam je sad već negdje u ovom smjeru otprilike i dvije igle su sve bliže jedna drugoj. Još malo lijevo. Ono što sam još zaboravio spomenuti je da ovdje imamo pokazivač koji pokazuje koliko smo daleko od RSBN stanice. Sad smo na nekakvih 41 km. Taj pokazivač vrijedi samo za RSBN navigaciju i za ništa drugo. U daljini već vidimo pistu. Sad u ovom trenutku više se niti ne moramo oslanjati na navigaciju, možemo se već i vizualno usmjeriti, ali postoji neko malo odstupanje. U osnovi RSBN stanica nikad nije baš točno na samoj pisti, nego malo sa strane, ali evo sada vidimo situaciju. Letimo u smjeru, obje ove igle su se preklopile i igla odstupanja je već vrlo blizu središtu. Ovo je u uvjetima dobre vidljivosti više nego dovoljno za slijetanje. Ono što sada još možemo pokazati i kako funkcionira ovaj PRMG. Sad smo prebacili u PRMG, sad pratimo ovaj i ovaj pokazivač. Ovaj pokazivač nam pokazuje gdje moramo biti po horizontali da bismo presreli, to jest da bismo došli točno na pistu. Ovaj nam pokazuje visinu. Moramo se malo pomaknuti. U desno, no međutim mislim da smo već preblizu. Evo sada prilječimo marker. Da, malo smo opet drugi marker, malo smo prekasno aktivirali ovaj PRMG, sad smo prošli aerodrom i više ne lovimo signal. No međutim on služi samo u slučajevima kada je baš jako loša vidljivost,
Kad je vidljivost dobra, onda vam PRMG uopće niti ne treba, zapravo lakše se navesti na pistu vizualno. Sada ćemo još pokazati kako funkcionira ovaj mod prolaženja kroz oblake. Znači sve podesimo jednako, podesimo kanal, stavimo u RSBN mod, a ovaj prekidač ovdje postavimo u gornji mod. Približavamo se aerodromu Mineralne vodi. Inače ovaj mod djeluje najviše do 120 km i ono što je sada bitno je ovo i ovo. Ovo nam pokazuje u kojem smjeru trebamo letjeti, znači malo prema desno, a ovo nam pokazuje na kojoj visini trebamo biti u kojem trenutku. Također tu se sad pojavljuje još jedna igla, ova vodoravna, ona nam pokazuje idealnu brzinu spuštanja. Znači mi zapravo poniremo, spuštamo se kroz oblake, moramo pogoditi točno određenu brzinu da bismo pratili, evo, znači kad je na sredini, onda smo opet malo je teško loviti. Znači idealno moramo raditi tako da ova crtica bude na sredini, a da ova igla bude isto ovako na sredini. Znači to je nekakva brzina spuštanja. Tu slijedimo ono što Englezi zovu glide slope, a Rusi zovu glissada. To je zapravo hipotenuza trokuta po kojoj se avion spušta prema aerodromu. Malo u desno, sada smo na pravoj visini, evo prava brzina poniranja, ali opet malo smo ju prešišali. Ovaj mod, za razliku od onog navigacijskog, znači pokazuje nam i na kojoj visini trebamo biti, a ne samo u kojem smjeru. Dovest će nas do najniže visine od 600 metara, nakon toga nam više neće govoriti da se spuštamo. Evo sad smo nekakvi 42 km. Sad u ovoj fazi smo potpuno u oblacima i zapravo ništa ne vidimo. I evo ga, sada smo izronili ispod oblaka. I vidimo pistu u daljini, znači navigacija nas je dovela na udaljenost na kojoj možemo vizualno otkriti pistu i zatim nastaviti dalje sa slijetanjem. I sada ćemo još nešto reći o ARK modu. ARK mod funkcionira na sljedeći način. Pogledat ćemo sad na... Evo ovako, imamo sektore, svaki od tih sektora može imati dva podsektora. Konkretno ovaj prvi odnosi se na područje Ukrajine. Ovaj drugi, barem kad se radi o kavkazskoj mapi, tako su podijeljeni. Ovaj drugi je područje koje spada pod Rusiju, ima podsektor 1 i podsektor 2 i sektor 3 se odnosi na Gruziju. Svaki od tih podsektora može imati najviše 9 radiofarova. Nemaju svi 9, recimo ovaj ih ima 9, ovaj sektor 2 ima samo 3, Gruzija ih tu ima 5. Mi se nalazimo ovdje negdje i pokušat ćemo se navesti na ovu ovdje stanicu. Kad vidimo na mapi, ti radiofarovi su ovdje. Nisu svi definirani. Tu je isto jedan.
Ovo što vidimo blizu aerodroma, to nisu radiofarovi, to su markeri. Kako biramo radiofarove? Znači prvo, ovaj prekidač mora biti u donjem položaju. Zatim tu ovaj okretni prekidač biramo, tu možemo birati sektore i podsektore, znači 1.1, 1.2, 2.1 i 2.2. Mi smo trenutno u sektoru 2.2. Znači sektor 2, podsektor 2. I zatim gledamo ovaj tu panel i odaberemo tipku 3. Evo, sada čujemo signal i gledamo ovaj HSI. Evo, igla sada pokazuje smjer u kojem se nalazi radiofar. Kod ARK sustava ova igla je jedino zapravo što funkcionira. Ne funkcioniraju ni ovi tu igle koje nam pokazuju smjer, ni ovo, već samo ova igla. Također ne funkcionira ni ovaj pokazivač udaljenosti. Znači ono što ćemo mi sada raditi je da ćemo zaokrenuti avion prema desno dok ne dovedemo ovu iglu na smjer našeg leta. I sada jednostavno slijedimo. Kao što sam rekao, ARK funkcionira do nekakvih 120 km, ali mi ne znamo točno koja je udaljenost do radiofara. Jedino što ćemo vidjeti je kada budemo prelijetali radiofar, ova igla će se početi okretati. Ako preletimo idealno preko njega, okrenut će se vrlo brzo i pokazivat će iza nas. To je jedino čime možemo biti sigurni da smo došli točno do radiofara. Evo, udaljeni smo nekakvih 40 km i letimo u smjeru 89 stupnjeva. Evo, u ovom trenutku prelijećujemo radiofar i vidimo dolje kako se igla vrti i uskoro će pokazivati točno iza nas. I na mapi ovito vidimo kako smo preletjeli radiofar. Toliko o navigaciji. Sljedeće stvari koje su nam sada na rasporedu su autopilot, slijetanje, nakon toga upotreba oružja. Ako vam se video svidio, ako vam je bio koristan, ne zaboravite kliknuti like. Ako se još niste pretplatili na kanal, pretplatite se, a mi se vidimo u nekom novom videu.